Dragi gledatelji, lijep vam pozdrav. Počinje kronika Virovitičko-podravske županije. Ostanite s nama i pogledajte koje vam priče danas donosimo. Iako su ljetne vrućine, u općini Suhopolje radovi su u punom jeku. Riječ je o radovima na cestama i nogostupima koji se financiraju iz proračuna općine Suhopolje, a u suradnji s županijskom upravom za ceste. Modernizacijom cesta tamošnja općina ulaže u prijeko potrebnu infrastrukturu, ali i povećavaju sigurnost pješaka i biciklista. Nakon postavljanja kanalizacijske mreže u 2016. godini, na području općine Suhopolje na red je došlo i ulaganje u infrastrukturu. U tijeku su radovi na modernizaciji nekoliko cesta na području te općine, a jedan je to od tri značajna projekta na tom području. Započeli smo s radovima kao i svake godine općina Suhopolje na modernizaciji vlastitih prometnica, vlastitih ulica, tako je to, imamo priliku svjedočiti rekonstrukciji prometnog sloja, odnosno asfalta u ulici Alojzija Stepinca u naselju Suhopolje, kao i ulici Bana Josipa Jelačića. Jedan od tri projekata koje konkretno provodimo na području općine Suhopolje, kako je ovaj prometni cestovni prijelaz preko kanala, tako i asfaltiranje cestovne dionice, odnosno prometnice u naselju Gvozdanska. A jedan od ta tri projekta je također i rekonstrukcija asfalta u naselju Trnava Cabunska. Načelnik Horvat ističe da su svjesni potreba mještana u toj općini. Tako je i došlo do same odluke i realizacije tog projekta. Svi smo svjesni kako prometnice su svakodnevna potreba naših sumještana, a da ne spomenjem same nogostupe koji povećavaju sigurnost pješaka i biciklista. Ide se jednom zdravom logikom, dakle prvenstveno se radi u naseljima gdje je prošla kanalizacijska mreža. Ne želimo se dovesti u situaciju da posao odradimo, a potom, ne daj Bože, novi sloj asfalta moramo uklanjati zbog postavljanja kanalizacijske mreže. Upravo zato imamo tu priliku riješiti ulice u naselju Suhopolje, a potom kreće se naravno po prolasku kanalizacijske mreže i plan je nastaviti ka drugim naseljima poput Orešca, poput Borove, poput Cabune i Jugovog polja. Uz vrućinu i buku, građani pozorno promatraju radove u tijeku. Ne kriju zadovoljstvo jer dotrajale cestovne dionice bilo je potrebno obnoviti. Lijepo je to vidjeti, cesta ispravna, to su bile rupe baš dosta već velike i mislim ono kako su kopali kanalizaciju, na svakome prelazu cesta je bilo to. Da. Prekrasno je zato što se pravi most u našem selu i što će biti širi, svaka čast i općini. Ja se s time slažem. No načelnik tvrdi da realizacijom tog projekta nestaju s ulaganjima u toj općini. Nakon blagdana Velike Gospe i proslave dana općine Suhopolje nastavljaju se radovi na modernizaciji. Nakon festivalskih dana očekuje nas rekonstrukcija postojećeg nogostupa u ulici Kapan, također u naselju Suhopolje. Povrh toga radovi se još uvijek odvijaju na području ulice Matije Gubca, ulice koja spaja Suhopolje i naselje Gradina, odnosno Lipovac, općinu Gradina, gdje su samim završnim radovima, odnosno u završnoj fazi je nogostup pored naravno rekonstruirane prometnice. Kaže da se najviše vesele radovima u samom srcu Suhopolja. Ono što nas sve najviše veseli, čemu najviše stremimo, što iščekujemo, jest upravo nastavak radova od centra Suhopolja, odnosno sadašnjeg semafora gdje će doći kružni tok i radovi će ići kroz ulicu Vukovarsku u Suhopolju, Cabunu te Jugovo polje, sve do spoja Sladojevci. Prema posljednjim informacijama riješene su imovinsko-pravni problemi, lokacijska dozvola izdana. Iako radovi traju, novi radovi su već u pripremi. Među njima je i obnova stadiona te izgradnja jaslica. Ove godine očekujemo i početak radova na izgradnji jaslica u naselju Suhopolje. Dakle, jedna je isto prijeko potrebna institucija jer
imamo tu sreću da imamo priličan broj najmlađih sumještana, a eto do sada, do današnjeg dana, tek nekolicina bakica izlazi u susret i čuva naše najmlađe uzraste i ovo će biti jedna prilika da roditeljima opet olakšamo priču, dakle da mogu nesmetano obavljati svoje radne obaveze, a djecu povjeriti na čuvanje u jaslice. Završetkom svih projekata, od dvorca, stadiona i modernizacije infrastrukture, u općini Suhopolje se nadaju da će stvoriti jednu turističku cjelinu koja će biti prepoznata i među ljubiteljima kontinentalnog turizma. Ove godine općinu Lukač obilježili su brojni infrastrukturni radovi. Obnova mosta u Gornjem Baziju, izgradnja nogostupa u Lukaču, uređenje makadamskih cesta u Poljima samo su neki od njih, a svi imaju isti cilj – povećanje sigurnosti u prometu. Dragi gledatelji, nalazimo se kod mosta na državnoj cesti u Gornjem Baziju gdje se upravo odvijaju radovi zbog oštećenja na mostu. Sa mnom je gospodin Đuro Bukvić, načelnik općine Lukač, koji će nam nešto više reći o tome. Pa eto, gospodine Bukvić, možete nam reći znači, što se ovdje događa, kako je došlo do oštećenja, također kako se odvijaju radovi, da li idu kako je planirano i koje su reakcije vaših sumještana na što, ovo što se događa? Evo, nazad dvije godine došlo do puknuća ovoga mosta uslijed velikog intenziteta teretnih vozila koja idu iz Rumunjske, Bugarske preko graničnog prelaza Terezino polje. Evo, dvije godine smo čekali da krene sanacija ovoga mosta. Naravno da su mještani bili nezadovoljni svih ovih godina. Jednostavno iz razloga što u zimskom periodu, kada dođe zimski period, dođe loše vrijeme, naša djeca moraju iz škole ići s tom cestom gdje je bio sužen most. Evo, radovi se odvijaju dobrim intenzitetom. Uvjeren sam da će oni u rokovima biti dovršeni. Rokovi su nekakvi 90 dana, znači u idućih 45 dana radovi bi trebali biti gotovi. Između ostaloga moram naglasiti da u ovome sklopu je jedna pozitiva, je upravo ta što će općina Lukač o svome trošku, znači i svoga proračuna, spojiti se na novi postojeći most sa nogostupima, tako da naša djeca neće više morati izlaziti na državnu cestu D5 da bi premostili taj dio od nekakvih 300-400 metara. Krenuli sa radovima na makadamskoj cesti ranije, možete nam nešto više reći o tome? Pa općina Lukač je prepoznatljiva upravo po tome što u svome katalogu nerazvrstanih cesta, to jest poljski makadamski cesta, imamo preko 25 km koje idu direktno kroz polja gdje naši poljoprivrednici svakoga momenta bez obzira na vremenske uvjete mogu doći do svojih površina. Evo, ove godine smo napravili dvije ceste u Lukaču, red veličine financijski 700.000 kuna, dužina preko 2 km i upravo smo završili cestu Terezino polje koja spaja dva naselja, Terezino polje i Zrinj, također preko 2 km red veličine financijske 720.000 kuna. Moram naglasiti da ovoga momenta je u izgradnji dječji vrtić u Gornjem Baziju, red veličine 5 miliona kuna. Evo, završena je druga faza doma u Budrovcu koji smo potpuno novi radili, koji je bio sufinanciran Ministarstvo regionalnog razvoja i europskih fondova 400.000 kuna, 1.200.000 kuna iz proračuna općine Lukač. Druga faza ovih dana gotova. Radi se energetska obnova doma, športskog doma Gornje Bazije. Jednako tako, evo, idući 15 do 20 dana bit će završen projekat obnove športskog doma Turanovac u Jelavu, red veličine 550.000 kuna, od čega je 450.000 kuna financirano fondom Europske unije, a 100.000 kuna ide iz proračuna općine Lukač. Jednako tako ću reći da smo u pripremi kompletno imamo znači gotove građevinske dozvole za onaj najveći dio projekata koji treba biti na području općine Lukač, gdje smo mi jednostavno sad ovoga momenta nemoćni, a radi se o aglomeraciji Špišić Bukovica, to jest aglomeracija Kapela Dvor, Turanovac, Bušetina, Okrugljača, znači partnerski odnos sa susjednom općinom Špišić Bukovica, odvodnja, znači red veličine 100 miliona kuna i ova druga lijeva strana, aglomeracija Dugo Selo, Gradina, Suhopolje, također red veličine nekakvih 100-150 miliona kuna. To su oni najveći projekti koje očekujemo, čekamo natječaje, spremni smo, projekti su svi odrađeni preko naše tvrtke Virkom, pošto općina Lukač, jedan od
suvlasnika u samoj tvrtki Virkom, očekujemo da u idući do godinu, godinu i po dana bi krenuli sa tim projektima. Ovi svi ostali manji projekti do 500.000 kuna, to sve općina Lukač financira iz svojih vlastitih sredstava. Općina Lukač, moram naglasiti da je spremna svakoga momenta sufinancirati svaki projekat, svaku aplikaciju koja bude išla prema EU. Imamo pripremljena sredstva da možemo aplicirati, da možemo sufinancirati i uvjeren sam da takvih projekata bit će još više. Za godinu već pripremamo nove projekte, to su kuće opraštaja u Ritu, to je kompletno obnova društvenog doma u Dugom Selu Lukačkom, kompletno dnevni boravak na otvorenom, kako mi to želimo reći i hoćemo i želimo kazati, znači kompletno dnevni boravak na otvorenom, veliki park u samom srcu sela u Dugom Selu Lukačkom, jednako tako obnova društvenog doma u Terezinom polju, obnova športskog doma u Terezinom polju i svi oni manji projekti, manji financijske vrijednosti koji jednostavno, kao što sam rekao, idu tekućom linijom kroz naš proračun tokom kalendarske godine. Evo, gospodine Bukvić, meni je drago čuti da se dosta radi na vašem području. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala lijepa. Obitelj Komar iz Vukosavljevice preko 20 godina bavi se uzgojem paprike. U plasteničkoj proizvodnji na 14.000 kvadrata uzgajaju sorte babure i roge koju plasiraju na domaće tržište. A iako je berba u tijeku, izrazito nepovoljni vremenski uvjeti utjecali su na ovogodišnji urod. Marija i Dinko Komar iz Vukosavljevice i ove su godine započeli berbu paprike, babure i roge. Unatoč lošem vremenu i štetama koje je ono učinilo na tom području, kažu da su zadovoljni urodom. Zadovoljni smo, trenutno smo zadovoljni. Nije ono što zna biti, ali ajmo reći trenutno smo zadovoljni toliko koliko ima. Naspram onoga svega što se dešava i kak ljudi moraju čupati sve, tako da dobro je. Iako zadovoljni urodom, žale se na cijenu paprike koja je već godinama u padu. Cijene su nam manje nego prije 20 godina što se tog tiče. Prodaja trenutno ide, koliko ide, znači uroda ima sve manje jer vremenski uvjeti su sve lošiji. No ono što ih je najviše pogodilo je loše vrijeme kojim je posljednjih godina donijelo popriličnu štetu na plastenicima. Išli smo prošle godine, pretprošle, 2017. smo krenuli u obnovu na podmjeru 521. za obnovu plastenika, ali 2017. godine nam je srušilo cijeli hektar plastenika, zabilo u zemlju. Tako da smo to, evo, to su ti novi plastenici koje smo podigli prošle godine. A novi plastenici nisu najbolje prošli ni ove godine. Ove godine nam je sravnalo 4000 kvadrata plastenika opet u zemlju, jer je došlo stvarno jako veliko olujno nevrijeme. Čupalo je i nove plastenike u kompleti van, znači sidra sve u kompletu. Osim olujnog vremena, bore se i sa štetočinama i bolestima koje uporno napadaju papriku. Najveći štetnici na paprici su trenutno trips i smrdljivi martin, to je stjenica, ne? A trips rješavamo sa biološkom, a stjenicu i smrdljivi martin jako teško. Ipak, navikli su se boriti jer druge nema, a nisu ovome ni početnici, jer kako kažu, uzgojem paprike se bave već 21 godinu i sve rade zajedno, kao obitelj. Moji svekar i svekrova su se nekad bavili vanjskom proizvodnjom, tako smo nastavili ja i moj suprug. I 2004. 5. smo krenuli na plastenike, svaku godinu smo dio po dio nadokupljivali i tako da smo sad ostali trenutno na plasteničkoj proizvodnji manje više. Trenutno imamo u sezoni 6 zaposleni, jer nema, nas je četvero, petero sad, trenutno kad su djeca doma, pa onda uspijemo se pokriti. Manje više, gledamo što više isto sami napraviti. I ove godine u pomoć su im uskočili sin i kćer. Preko ljeta naravno pomažem svojim roditeljima, to radim svake godine i to mi je zapravo od malena navika neka. Budim se u 5 sati, ali u 6 idem u polje, onda cijeli dan nosim do 12 kante i umoran sam. I tako svake godine. No iz obitelji Komar kažu kako se nadaju promjenama u hrvatskoj poljoprivredi, kao i pomoći od ministarstva, županije i općine. Bilo bi dobro da nam se oglasi novi ministar, jer poljoprivrednike mislim da nije kontaktirao, jer ovaj uvoz mislim da će poljoprivredu dotući, a bez poljoprivrede mislim da ne može ni ministarstvo, ni cijeli vrh Hrvatske, ni niko živjeti. To nam je ono,
jedina ishrana, ako nema nas, nema ničega. Mislim, uzalud nam tvornice, ljudi nemaju od čega živjeti. Bilo bi dobro da nam izađe županija u susret i općina za to navodnjavanje, da nam pomognu za tu struju, da nam provedu kroz polje, da nam olakšaju. A dok se situacija ne poboljša, velikih planova za budućnost nema. Za sada je cilj samo jedan, rad na kvaliteti paprike. Ne planiramo povećavati, jer mislim da se sve manje isplati, sve više radimo, sve manje dobimo. Mislim da trebamo više ići na kvalitetu koliko se može, koliko nam vremenski uvjeti dopuste. Hoće li vremenski uvjeti dopustiti ili poremetiti planove obitelji Komar, teško je reći. 10. mjesec treba dočekati, a ljetno vrijeme je nepredvidljivo. Ipak, nadamo se najboljem. Festival dramskog odgoja Fedor ove godine slavi 10. godišnjicu osnutka. Festival je to dramskog odgoja, a nastao je zbog potrebe razvoja i popularizacije dramskog i kazališnog odgoja, afirmacije dramskog stvaralaštva kod djece i mladih i dramsko-pedagoške struke. Ove godine polaznici će kroz radionice pripremiti za uličnu predstavu Vremeplov tragovima Bele četvrtog, koju će 13. kolovoza izvesti ispred Virovitičkog kazališta. Ivu od malih nogu privlače kazališne daske, a kroz sudjelovanje na festivalu dramskog odgoja Fedor pronašla se i u lutkarstvu. Danas je to utjecalo na njen odabir, te je svoje buduće obrazovanje odlučila nastaviti na Akademiji za umjetnost i kulturu u Osijeku. To mi je želja zapravo od malih nogu biti glumica. Kroz festival dramskog odgoja, dakle taj Fedor i udrugu Pričalica, osim sa glumom, upoznala sam se i sa lutkama, gdje sam imala prvi put u životu priliku i držati kao lutku i glumiti sa lutkom, pa sam zaključila da me uz glumu zanima i lutkarstvo. Mogu reći da sam definitivno naučila toliko stvari i da me to sve zapravo ne samo po pitanju dramskih vještina, nego i mene kao osobe dosta izgradilo. Sudjelovala sam na radionicama u Portugalu tjedan dana. Tamo je bila radionica fizičkog teatra i sudjelovala sam još u Turskoj. Tamo je bila radionica kazališta Sjena. Predivno, predivno iskustvo i definitivno evo to ću najviše pamtiti od svega. A za ovaj projekt koji traje već 10 godina zaslužna je udruga Pričalica Ivan Slavić, koji je bio idejni začetnik i utemeljitelj festivala. Taj festival zapravo bio dva puta međunarodni i evo 8. put nacionalni, zato što je brojem sudionika, brojem voditelja zapravo prerastao granice Virovitice. Struktura ovog dijela festivala je koncipirana tako da polaznici kroz radionice prolaze stvaralački proces i u našem slučaju od jedne povijesne zabilježbe razviju priču, a onda i predstavu. Sve to ne bi bilo moguće bez dobre suradnje. Kroz proteklih 10 godina festival je realiziralo 27 voditelja iz zemlje i inozemstva. Jedna od njih je i Danijela Duvnjak, voditeljica udruge KUC, koja je zadužena za koreografiju. Jako je važno da koristimo taj pokret i da svi sudionici koji prođu ove radionice nauče kako općenito da koriste svoje tijelo u komunikaciji i kako da općenito komuniciraju sa ljudima bez riječi. A dramski odgoj djeca trebaju učiti već od najranije dobi. To će im biti temelj za daljnji život. Ivana Molnar u svom radu najviše koristi dramske igre i vježbe, kroz koje djeca uče i komunikaciju i bogate svoj riječnik, uče kako biti na sceni, uče tolerancije, uče kako biti dobar prijatelj, gube strah od javnog nastupa, stvaraju samopouzdanje. Kroz festival Fedor djeca sudjeluju na raznim radionicama, kroz koje se igrom, improvizacijom, borbama na sceni, tijelom u pokretu, ritmom i glasom, vođenom fantazijom, uče svim čarima kazališta. Potraga za blagom, pripovijedanje, vođena fantazija, borbe na sceni, glazba i vrijeme, tijelo u pokretu i lutka i ja. Predstava Vremeplov tragovima Bele četvrtog dio je festivala dramskog odgoja, kroz koju se iz godine u godinu želi otkriti povijesna povezanost između Virovitice i Raba. Preko arhiva, što preko razno raznih izdanja, dakle u knjižnici, što preko recimo u raznim samostanima pronalazimo određenu literaturu
u kojoj pratimo upravo Belu IV, kako je on došao do Hrvatske, kojim putem je on išao i kroz koja mjesta je prošao. Dakle, do sad smo nekako spojili Viroviticu, Rab i Zagreb sa nekakvim ciljem da vidimo u kojim je još gradovima imao to, gdje je prošao, ostavio traga, što se može vidjeti recimo u muzejima u kojima su zabilježeni, to je sačuvani neki njegovi predmeti. A ovu predstavu koju će izvoditi mlade virovitičke glumačke Nade možete pogledati 13. kolovoza na uličnom performansu ispred kazališta Virovitica. A nakon predstave moći ćete pogledati igrani film In, koji je u Barceloni, Berlinu i Larisi već osvojio srca gledatelja. 12. godinu zaredom na Orahovačkom jezeru održao se jedan od najvećih glazbenih festivala kontinentalne Hrvatske, Ferragosto Jam. Kao i svake godine, tisuće ljudi posjetilo je srce Parka prirode Papuk, gdje su tokom 4 dana imali priliku slušati 50 raznih izvođača, među kojima su ove godine bili poznata imena poput Josipe Lisac, Ede Majke, Mineje i mnogih drugih. I ove godine Ferragosto Jam, 12. po redu, okupuje mnoštvo ljudi na Orahovačkom jezeru. 20.000 posjetitelja uživalo je protekli vikend u alternativnoj glazbi, a rekordna je to brojka za ovaj festival. Za nju je zaslužna popularnost koju je Ferragosto gradio kroz godine, a neki posjetitelji upravo zbog tog festivala tempiraju svoj godišnji odmor. Planira se godišnji, planira se slobodno vrijeme iskoristiti tamo i to je to. Puno sam u petak godišnji, znači četvrtak godina posle sam zapičali ovdje i ponedjeljak se vraćamo. No festivalu se ne vesele samo mnogobrojni posjetitelji, već i sami glazbenici. Neki dana blagajni jednog zapravo kupola, znam si nešto, i je djevojka mlada veli, ona to, vi dolazite na Ferragosto, ja isto dolazim, ja vam pa super, evo kakva sreća. Fantastično, i svake godine sve više ljudi dolazi, znači ludilo, pa tu procirkulira oko 15.000 ljudi više manje kad se zbroji sve zajedno. Odličan program, puno dobre glazbe i još bolja atmosfera zaslužni su za uspjeh ovog festivala. Više od 50 izvođača, smjestili smo na čak 6 pozornica, što je isto i najveći broj festivalskih pozornica. Naravno, tu su glavna pozornica i štekana koja je akustična tokom dana, DJ stage, znači elektronski stage, čak imamo i jedan tajni stage. Dakle, program se odvija cijelog dana. Ovo je festival gdje stvarno možete doživjeti potpuni taj festivalski doživljaj. Čak imamo i ove godine po prvi put Ferragosto orkestar koji je već jučer počeo kružiti oko jezera i zabavljati posjetitelje. Riječ je o Puhačkom orkestru Goričan, koji broji čak 26 članova, a bio je zadužen za dizanje atmosfere na Orahovačkom jezeru. Sviramo samo hitove, atmosfera je vrhunska, a naš zadatak je da bude još bolja. To tako? Tako je. Atmosferi pridonose i prirodne ljepote, jer riječ je o podnožju planine Papuk, koji se ponosi titulom UNESCO geoparka. To jezero, šuma, znači ima idealnih mjesta za kampiranje, ima hlada, ima sunca, ima i odbojke, znači nekih sportskih aktivnosti, naravno kupanje. Voda je fino topla, vlažna. A znaju se okupati i izvođači. Bili smo jednom kao posjetitelji. Da, jednom smo se samo kupali. Da, jednom smo se samo kupali i osjećaj na Ferragosto je stvarno ono fenomenalan. Ferragosto je trademark, doslovno, jel? Veliki broj ljudi zna dovesti i do problema, ali čini se da to nije slučaj na Ferragostu. Svi se slažu, atmosfera je opuštena, a ljudi su sretljivi. A sve to privlači ljude da se na ovaj festival vraćaju iznova. Ovdje su u principu svi druželjubivi, jako su friendly, jedni drugima pomažu, nije bilo nikakvih ekscesa kao niti prošlih godina. Ove godine nismo još za sada ništa primijetili. Ne znam što bi rekla vlada, ajmo reći jedna hipijevska atmosfera. Svake godine se vraćamo, sve bolje i bolje, izvođači. Nisu toliko ni bitni nego koliko atmosfera, ekipa. Možete vidjeti, to je doslovno, napravili smo hud ovdje.
ne propustim ga ni jedan put, velim, zadnjih 8 godina smo svaki put ovdje, tako da preporučujem svima koji mogu nek dođu. I dok je ovogodišnji Ferragosto Jam završen sa mnoštvo lijepih uspomena i novih prijateljstava, velika većina od njih s nestrpljenjem čeka onaj idući. Protekli petak obilježen je Međunarodni dan piva. Bila je to prilika pivoljupcima za druženje s prijateljima i uživanje u jednom od najomiljenijih svjetskih napitaka. Hrvati ga po glavi stanovnika godišnje popiju oko 80 litara. A koje su blagodati ovog božanskog pića i kako ga proizvesti, ispričao nam je Miroslav Novosel, suvlasnik Pitomačke pivovare, jedine u Virovitičko-podravskoj županiji. Pivo prema legendi dolazi iz drevnog Egipta i boga Ozirisa. Egipćani su vjerovali da je pivo dar njihovog božanstva, a svi pivoljupci vjeruju da upravo taj napitak ima božanstven okus. Preko Grčke i nekak je stiglo u Hrvatsko. Ne? Znači, pivo se pojavljuje u prostorima Hrvatske negdje početkom 4. stoljeća, ali prva ozbiljna spominjanja piva su negdje područja Zagreba oko 14. stoljeća. Do onda je pivo bilo lagano u zaborav, više smo bili vinski kraj, ali u 14. stoljeća pivo preuzima svoj dio zasluge u trošenju kućanstvu i sve. Ujedno je pivo i prehrambeni proizvod bio uvijek i danas je, pa se najviše zbog toga krenuo i koristiti. A osim što je vrlo hranjivo, pivo u sebi sadrži i brojne vitamine, ukoliko ga se konzumira u normalnim količinama. Prema istraživanjima, dvije pive dnevno mogu produžiti ljudski život. Ne treba pretjerivati s ničim, pa tako ni s pivom. S nekim umjerenim kontroliranjem i normalnom potrošnjom definitivno poteče zdravlju. Dobro je za kosu, za ten, za kožu, jer sam vitamin po sebi daje puno toga. Sve te blagodati prepoznali su i Hrvati koji po glavi stanovnika godišnje popiju 80 litara piva. S tom brojkom zauzimamo 8. mjesto u Europskoj uniji, dok prvo mjesto drže Česi s popijene 143 litre piva. Bez obzira na kraft pivovare kojih u Hrvatskoj ima sve više, Hrvati još uvijek najviše konzumiraju industrijska piva. U manje sredine kraft još nije stigao, znači gradovi, definitivno veliko, Zagreb, sredine okolite, oni prnjače sve. Periferija je ovo ostalo još dosta kraft kaska, ali budi se scena sve više upita i dobra stvar je što ima sve više malih pivovara na određenim lokacijama, pa onda oni direktno rade edukaciju ljudi na svojem području. Baš iz tog razloga Miroslav je sa svojim kolegom odlučio prije 2 godine pokrenuti vlastitu kraft pivovaru i obogatiti hrvatsku kraft scenu novim okusom. Općenito ja se pivarstvom bavim do davne 2006. iz homebrewa, znači homebrewing je kuhanje piva za vlastite potrebe kućne, u biti od otle se i razvila pivovara. Iz ljubavi prema pivu, iz hobija, s vremenom je došla do toga da pređemo u nešto zbiljnije i da ponudimo svoje proizvode široj javnosti. U svojoj paleti ponude imaju 5 vrsta piva koje izrađuju na tradicionalan način, bez dodataka aditiva i kemije. Većinom bez pasterizacije, sumporenja, uglavnom. Znači to je doslovno pojam krafta je krenuo da bi se pivo radilo kak se nekad, da se vrati pivarstvo korijenima kvalitete, izvornosti i više stilova. Jer godinama u Hrvatskoj svijetu, svugdje je industrija preuzela masovnu proizvodnju piva, piva su počela biti jednolična, sva ista, malim razlikama, radi se većinom samo lageri koji se filtriraju, pasteriziraju, domeću aditive da bi se produžilo rok trajanja. Dok se u kraft pivarstvu, znači cilj različitih stilova, kombinacije, čak i voća i svega, u biti naglasak je to da se ide sve na prirodno, totalno prirodnu proizvodnju, bez upotrebe aditiva i kemija. Naravno, proizvod ima manji rok trajanja, ali ima svoje čari. Svoje čari imaju i 4 sastojka koja su vam potrebna za izradu ovog, kako mnogi tvrde, božanskog pića. Pivski ječam, takozvani slad, voda, hmelj i kvasac. Hmelj je znači prirodni začinje aroma za pivo. Većina ljudi misle da se pivo radi samo od hmelja. Ne, hmelj je sastavni dio piva i današnja piva su sva hmeljena, znači ne postoji. Ali postoji čak i neki stilovi piva koji se rade bez hmelja. A svim pivoljupcima želimo sretan Međunarodni dan piva koji se obilježava svakog prvog petka u kolovozu i tako već 11 godina zaredom. Stoga skupite ekipu i proslavite ovaj dan uživajući u tom omiljenom napitku brojnih Hrvata. Mi bi svim iskrenim pivopijama čestitali Međunarodni dan piva i uzdravlje. Stigli smo do kraja večerašnje kronike Virovitičko-podravske županije. Dragi gledatelji, ostanite i dalje uz program Plave televizije, a mi se ponovno vidimo za tjedan dana. Lijep pozdrav!